Lijepi pozdrav Kristijane. Evo vidimo danas ćemo raditi pisano dijeljenje višeznamenkastog broja jednoznamenkastim brojem na primjeru 8654 podijeljeno sa 2. Pa idemo krenuti. Prvo što radimo je 8 podijeljeno sa 2. To je 4. Pišemo 4 ovdje. 4 puta 8. 4 puta 2. Prosti Kristijane. 4 puta 2 je 8 i do 8 je 0. 0. Spuštamo 6. 6 podijeljeno sa 2 je 3. 3 puta 2 je 6 i do 6 je 0. Spuštamo 5. 5 ovdje kod 0. 5 podijeljeno na 2 je otprilike 2. 2 puta 2 je 4 i do 5 je 1. Stavljamo ovdje 2. 2 puta 2 je 4 i do 5 je 1. Spuštamo 4. I sad imamo 14 podijeljeno sa 2 je 7. 7 puta 2 je 14 i do 14 je 0. Nemamo više ništa za spustiti. Gotovi smo sa dijeljenjem. Naš rezultat je 4327. Idemo to provjeriti. 4327 puta 2. 2 puta 7 14. 4 pišem, 1 pamtim. 2 puta 2 4, ovaj 1 su 5. 2 puta 3 je 6. I 2 puta 4 su 8. Evo, Kristijane, to je zadatak za danas. Lijepi pozdrav. Do sutra.